Gledate vijesti iz grada Gospića. Da vam se predstavim, ja sam Mehmed Alijagić, prodekan za financije našeg veleučilišta. Inače, prije te dužnosti sam obnašao dužnosti prodekana za nastavu. Naime, na početku želim da kažem da sam i član upravnog vijeća veleučilišta ispred stručnog vijeća, dakle ispred nastavnog osoblja veleučilišta Nikola Tesla u Gospiću sam i član upravnog vijeća, jer upravno vijeće veleučilišta broji 5 članova, od toga 3 člana su vanjska člana koje imenuje Ministarstvo obrazovanja, znanosti i sporta, a 2 člana su iz reda zaposleni našeg veleučilišta. U početku da kažem, s obzirom da sam i član upravnog vijeća, da je ovo druga, da tako kažem, aktivnost dijela članova upravnog vijeća, kako ja zovem vanjskih članova upravnog vijeća, sa zahtjevom upućenim stručnom vijeću za razrješenje dekana veleučilišta profesora Branislava Šutića. Prvi zahtjev dijela upravnog vijeća za razrješenje dekana profesora Šutića je bio prije nekoliko mjeseci. Navodno razlog je bio da dekan veleučilišta nije htio da dostavi, odnosno da da traženu dokumentaciju. Ja kao član upravnog vijeća odgovorno tvrdim ovom prigodom da to nije točno. Iako odmah upravno vijeće nije dobilo svu traženu dokumentaciju, dobivalo je sukcesivno, tako da je na kraju upravno vijeće imalo kompletnu dokumentaciju veleučilišta, naročito dokumentaciju vezanu za financijsko poslovanje veleučilišta, gdje su pojedini članovi upravnog vijeća na toj sjednici koja je dugo trajala kalkulatorom izračunavali da li veleučilište plaća zakonito doprinose na vanjske suradnike, odnosno da li smo točno obračunali doprinose na honorare vanjskih suradnika. Mislim što uopće nije, bavim se financijama cijeli život, što uopće nije nadležnost članova upravnog vijeća, ali više za informaciju za vas. Ovo je danas drugi zahtjev prije 2 dana, dakle dijela članova upravnog vijeća za razrješenje dekana veleučilišta. Temelj zahtjeva dijela upravnog vijeća za razrješenje dekana veleučilišta je provedeni upravni nadzor od strane resornog ministarstva. Mislim da ste upoznati s tim tekstom nadzora. Na kraju je dato mišljenje. U biti, da skratim vezano za nalaze i mišljenje, u biti povod za traženje od stručnog vijeća veleučilišta razrješenja dekana su 2 točke. Jedna točka je odluka o isplatama naknada za pročelnike 3 odjela. Pročelnike odjela. I druga točka je pod navodnicima nezakonita isplata Branislavu Šutiću, dekanu, nezakonita isplata plaće. Što se tiče obje ove točke, odnosno što se tiče prve točke, u mišljenju se smatra da u jednoj to istoj rečenci kaže nezakonita, a u istoj rečenci kaže neopravdana retroaktivna isplata naknada za obavljanje poslova pročelnika odjela. Ja ne znam u Republici Hrvatskoj koji to zakon ili čak podzakonski propis, dakle koja legislativa kaže da se ne može izvršiti retroaktivna isplata ove vrste, da bude apsurd još veći. Mi smo u posjedu 1-2 odluke
resornog ministarstva, dakle ministarstva obrazovanja, znanosti i sporta, gdje je ono izvršilo retroaktivne isplate koje su kao zakonite, a naše nisu zakonite. Naime, svaka isplata naknade za pročelnika je temeljena na ranijoj odluci dekana o imenovanju pročelnika i odlukama o visini naknade i odlukama o plaći. Prema tome, tu apsolutno i decidno tvrdim da nije kršenje nikakvog ni zakona, ni zakonskog propisa. Što se tiče isplata plaća dekanu, pa i u nalazu, i oni sami su u dilemi u ministarstvu, da li je adekvatan termin plaća ili naknada. Međutim, bit nije to. Bit je u tome da po važećim propisima Republike Hrvatske dekan može biti s 20% radnog vremena, a 80% radnog vremena može biti angažiran na nekom drugom mjestu. Dalje, iz 20% radnog odnosa dekan s veleučilištem sklapa ugovor o radu i za taj dio mu normalno pripada plaća, a obavljanje dužnosti ili funkcije dekana je nešto drugo, zato što po važećim propisima sadašnjim dekan može biti netko i tko nije uopće u radnom odnosu na veleučilištu. Prema tome, primanja osobe koja je i dekan i koja je dijelom u radnom odnosu u biti se sastoje iz dva primanja, dio po osnovu temeljem plaće, a dio je isplata za obnašanje funkcije dekana. Nijedan propis u Republici Hrvatskoj ne kaže da dekan treba da obavlja funkciju dekana 50%, 20%, 90%, podrazumijeva se da je funkcija, dužnost dekana 100%, dakle u punom kapacitetu. To je uvodno za ovu točku 2 o funkciji, odnosno dužnost dekana. Odluka koliko će dekanu pripadati mjesečna naknada, odnosno mjesečna plaća za obnašanje dužnost dekana, tu odluku je donijelo upravno vijeće u prijašnjem sazivu. Dalje, ta odluka je sastavni dio i financijskog plana, odnosno izmjena i dopuna financijskog plana za 2012. godinu, gdje u odluci, to možemo dati, u odluci u isplati naknade plaće zaposlenicima u nastavi iz vlastitih sredstava za 2012. gdje se navode magistar znanosti Branislav Šutić, Kristina Devčić, pročelnik Aleksandar Skendžić, pročelnik, gdje u obrazloženju, to je u točki 1 rimski, u obrazloženju se kaže sukladno izmjenama i dopunama financijskog plana za 2012. isplaćivat će se naknade zaposlenicima iz točke 1, rimski 1, ove odluke, a to vam govorim zato što je izmjene i dopune financijskog plana za 2012. našeg veleučilišta potpisala dopredsjednica upravnog vijeća, kolegica dr. Anela Milković, odnosno Nikčević Milković. To govorim, ovo je dekan malo pre rekao, zato što sam na web portalima sinoć vidio da je gospođa dopredsjednica upravnog vijeća izjavila da nije uopće upoznata s tim odlukama. U tom kontekstu, kao prodekan za financije, želim da kažem i sljedeće, inače, cijeli život sam se bavio financijama. Temelj svake isplate, dakle, i za dekana i za pročelnika je uvijek financijski plan. Prema tome, sve odluke su se temeljene na prethodno usvojenom financijskom planu i od ovog upravnog vijeća i od ranijeg upravnog vijeća. Prema tome, ovo upravno vijeće, ako je smatralo da nešto nije u redu, nepropisno vezano za isplatu plaće ili naknade, zovimo kako hoćemo, za obnašanje funkcije dekana, onda je trebalo raniju odluku staviti van snage i donijeti novu odluku koja bi bila usklađena, odnosno bila bi kao jedna pozicija, stavka u financijskom planu veleučilišta za 2012. odnosno za 2013.
2013. godinu. Moram da kažem da kao član upravnog vijeća od prve sjednice da atmosfera na upravnom vijeću baš nije bila adekvatna. Navest ću samo jedan od primjera kada smo usvajali pravilnik o radu upravnog vijeća, iako je od ranije postao pravilnik o radu upravnog vijeća, ovo sadašnje upravno vijeće je smatralo da treba donijeti izmjene i dopune tog ranijeg pravilnika. Na moje prijedloge pojedini članaka njihovog prijedloga pravilnika, a i kolegice koja je također član upravnog vijeća, koja pretpostavljam da će se javiti, nažalost, tri vanjska člana upravnog vijeća uopće nisu usvojili ni jedan od niza prijedloga koji bi vodili poboljšanju pravilnika u upravnom vijeću. Ja sam tad rekao da ne vidim ni smisao da budem član upravnog vijeća ispred nastavnog osoblja kad tri vanjska člana uvijek mogu preglasati dva člana upravnog vijeća ispred veleučilišta. I to se, nažalost, kod dosta točaka dnevnog reda i događalo, da smo uvijek bili preglasani. Eto, ja toliko moram reći ovo, da sam na jednoj sjednici stručnog vijeća i kao član upravnog vijeća i kao član upravnog vijeća i kao prodekan za financije i koji sam ovdje na veleučilištu, pa skoro od osnivanja, kad smo počeli s nas nekoliko, dekan, kolega Župić i ja, na jednoj sjednici upravnog vijeća nedavno sam rekao, izjavio sljedeće, da sam upoznat, da znam, a u tijeku sam svih događanja i poslovanja veleučilišta, da znam da dekan, profesor Šutić, da ima kriminala na veleučilištu, da ima nezakoniti financijski rabota, da je bio prvi na stručnom vijeću koji bi glasovao za smjenu, odnosno za razrješenje dekana. Toliko za sada, hvala lijepo. Evo ja kad sam mogao, ako možete malo skratiti procedure, još kasnimo, a sve dugo traje, pa i mi možemo krenuti s pitanjem, jer je koja je predsjednik slučnog vijeća da nam donese odluku, da nam kaže koja je odluka glasanja, da li je glasano o tome, da li će šutiti, to bi da te zbog neće. Jer možete ovako i svi govoriti o vas, koji ste... Pa dobro, par ljudi sigurno koji bude sam učio što gledaju kampanju, neka neće... Ja bih gospodina pitao, neka kaže, pa ljudi još na datu koji su delali u svemu tome, pa će možda reći. Možda, su delali u sjednicama upravnog vijeća. Može, pitajte, slobodno. Pet sjednice navodno održano upravnog vijeća, bez dokumentacije koje je Šulc trebao, gospodin Šulc trebao da sastavi. Je li to istina, mislite, dakle, s tim sjednicama upravnog vijeća? Je li to istina da je dokumentacija nije dostavljena na sjednicu upravnog vijeća? Možda li da je ovo veleučilište privatna prčija, kako je učer rečeno? Odmah da vam kažem, bio sam na svim sjednicama, da li je pet, vjerujem vam da je pet. Da vam kažem odmah odgovorno, pravno, moralno, kako god hoćete, da nije uopće točna ta izjava da dekan veleučilišta, gospodin Šutić, nije htio da dostavi dokumentaciju. Na kraju je sva dokumentacija dostavljena. Jer gledajte, imajte u vidu da vi to, pretpostavljam da znate da ima i zakon o zaštiti osobnih podataka. Postavlja se pitanje da li smo i smjeli čak i neke dokumente i dati, sve smo na kraju dali. U mojem malo prije izlaganju sam vam rekao da je bilo, moram vam reći, malo i čudno i smiješno, to nije zadatak upravnog vijeća, da je jedan član upravnog vijeća sa Riječkog veleučilišta kalkulatorom računao da li mi točno obračunavamo doprinose na vanjske suradnike. Prema tome sve smo dali. A to da je veleučilište, privatno veleučilište dekana Šuć, ne znam kako mislite na to, kako može biti privatno? Pa znam na vaše pitanje, ne znam kako to, neko objasni kako to da može, da je to privatno veleučilište. Evo pitajte sve zaposlene, mislim, nebuloza vam pameti tako nešto i uopće tvrditi. Koliku mjesečnu plaću treba dobiti gospodin Šutić da bi
gospodin Branislav Šutić ili sutra XY dekan, a koliko je bio gospodin Branislav Šutić? Koliko, općenito ću vam odgovoriti. Gledajte, po njihovim izračunima dekan Šutić je dobivao oko 12.000, je li tako, kolegice Slavice, mjesečno, a po njihovim tumačenjima dekan jednog veleučilišta treba da ima plaću 4.000 kuna. Ja sam neki dan sa jednim stručnog vijeća rekao, ja, a bio sam u životu i dekan i prodekan, ja za 4.000 kuna osobno nikad ne bih htio biti dekan. Ja ne znam točno, ali se može provjeriti u Republici Hrvatskoj kolike su plaće dekana veleučilišta, odnosno dekana visokih škola, jer to je negdje al pari, fakulteti su već malo u okviru sveučilišta, možda malo još sa većim plaćama.